još vijesti, nažalost, iz Crne kronike. U Istri se danas poslijepodne dogodila strašna prometna nesreća u kojoj, nažalost, jedno dijete izgubilo život. Naša Larisa Kasparini nalazi se na mjestu događaja. Evo, hvala Vedrana, mi se javljamo u živo iz Umaga, gdje se, nažalost, u popodnevnim satima desila jedna strašna nesreća u kojoj je jedno dijete izgubilo život, a vozač je privezan u približnu bolnicu zbog teških ozljeda. Naime, evo, kako smo doznali na samom licu mjesta, vozač je vjerojatno velikom brzinom uletio u zavoj kada je iz suprotnog smjera dolazilo drugo vozilo. Po svemu sudeći, dijete, nažalost, nije bilo vezano i prilikom prevrtanja ono je ispalo iz vozila. Ujedno smo saznali da su doktori, znači hitno je stigla brzo na licu mjesta, doktori su pokušali oživjeti dijete oko 40 minuta, no nažalost tu nije više bilo spasa. A evo i sami mještani Umaga, kao što smo saznali, kažu da se na ovom području nije dogodila veća tragedija. Vedrana, toliko od mene.